Svako od nas zaslužuje poslijepodnevni odmor uz kafu ili čaj nakon jutarnjih svakodnevnih obaveza, a odmah nakon odmora ću se baciti na završetak čišćenja šporeta koje sam jutros odgodila. U prethodnom videu sam obavila jedno čišćenje šporeta gdje sam koristila prirodne proizvode, kada sam i ostavila preko noći te sastojke kako bi to djelovalo bolje. U suštini fino je na kraju izgledalo sve, osim što je oko ploče koju najviše koristim još uvijek prisutno žutilo, što se ne bi desilo sa pjenom iz DM-a. Osim toga, bilo je tu i dodatnog ribanja što sa pjenom nema, ali u svakom slučaju ova varijanta je mnogo zdravija za nas. Svaki dan 3 puta dnevno redovno prozračimo cijeli dom oko 10 minuta, otvarajući sve prozore i vrata na kući. To radimo ujutro, poslijepodne i pred spavanje. Tako smo sigurni da nam se nečisti zrak od raznih isparavanja u kući zamijenio za čisti, a osim toga, tako nikada nemamo problema sa vlagom.
Dolaskom hladnijih dana našu odjeću sušimo u prizemlju naše kuće, što je odlično za nas koji nemamo sušilicu za veš, a tako nećemo imati ni dodatnih problema koje sa sobom nosi sušenje odjeće u domu. Prizemlje kuće također redovno provjetravamo, zbog topline koja može napraviti problem našim vanjskim biljkama koje tu čuvamo preko zime. Kada smo već kod biljki, sada ću i sasvim malo zaliti prije nego nastavim svoje druge svakodnevne obaveze. Vrijeme je za večeru. Pripremit ću nam jedno poznato jelo ovdje kod nas za vrijeme hladnih dana. Svima nam je dobro poznat problem kada nam idu suze na oči zbog luka kojeg sjeckamo. To se dešava zbog oslobađanja enzima iz luka koji proizvode plin, a kada on dođe do očiju stvara se blaga sumporna kiselina i izaziva peckanja očiju. Nekada sam negdje pročitala da suzenje očiju tada možemo spriječiti ili umanjiti tako što nož stavljamo pod hladnu vodu tokom sjeckanja ili u usta možemo staviti šećer, hljeb ili žvakaću gumu. Savjet sa vodom često od tada koristim, a ostale nisam isprobala.
Luk ću isjeckati u svojoj spravi za sjeckanje koju sam dobila od moje svekrve. Također, ako se ne možete riješiti mirisa luka na prstima, potrebno je samo malo prste istrljati sa soli, limunovim sokom ili sodom. Krompir iz rerne sa salatom od luka je oduvijek bio glavna poslastica na večernjim druženjima nekada davno, čak i svaku noć kada su se komšije, prijatelji i rodbina više družili. Muž voli mnogo ulja u hrani, naročito na krompiru koji je pečen u rerni, dok ja nisam ljubitelj. Sami ćemo večerati, jer sin još nije stigao iz škole i muž će otići po njega ovaj put zbog straha od velikog broja pasa lutalica koji su ga prethodnu večer prepali u mraku na putu do kuće. Iako živimo oko 2 km od grada i prisutan je veliki broj šetača kroz naše mjesto, još uvijek nema ulične rasvjete što mnogo otežava put od kuće do škole velikom broju djece iz našeg mjesta. Bolje kad se ovako na sjecku, isjecka nego onako. Kao izaći neka rutina, viski. Obavit ću još neke obaveze prije nego se udobno smjestimo u našu dnevnu sobu kako bismo iz stare kutije koju sam donijela od mame izvadila hrpu starih naših porodičnih fotografija i uživali u uspomenama.
Sigurna sam da svi u našim domovima imamo jednu dobro poznatu stolicu ili fotelju sa hrpom odjeće. Ovu našu koju vidite mi zovemo konj. Nakon što sam pripremila za pranje prostirke sa našeg namještaja, pripremit ću čaj sa dodatkom limuna kako bi osjećaj mira i uživanja u porodičnoj večeri bio potpun. Joj, vidi, su iskružili. Ima u nas ta slika. Ja sam da ima. Da vidi Džane ovdje isto, a nije sad ustaje to. Jel da? Hej, jes nas još išala, živote dragi. Pogledaj šiški. Ali na ovo se ti sad furaš, ja? Ja. Evo dakle krenu, idem tamo sprata. Tamo sad je dženitna soba. Tu on ima studiju.
bi se pravila tamo onaj dio kuće vid Janet i Jimmy. Mama. Malo sam gore, ja. A prije su nešto te bile kapice u modi. I sad su opet vraćaju se. I kako sam ja bila blijeda i bijela beba. Ali nije ništa baš, tu zrak. Još manji bili kad je mama došla. Pa ne sjediš. Sto. Ne, ovamo nije još to. Evo je ovdje dajte vejda. I usta njegova ima. Ja sam bila ružna beba. Benja je baš mrk na tebe. Znaš, on je baš bio mrk ko beba. To je što je policajac.